Ovo je nikad ispričana istinita priča o najpoznatijem princu svih vremena. To je onaj koji uvijek priskače u pomoć nekoj djevi u nevolji. Ja ga poznajem bolje. Gle, samo je želio da se svaka cura osjeća kao princeza. Zar je to loše? Kad je Trnoružica 100 godina drijemala, on ju je probudio. Budna je. Pozivamo vas na kraljevsko vjenčanje. Kad je Pepeljuga trebala pouzdanog plesnog partnera, on je uskočio. Cipelica pristaje. Pozivamo vas na kraljevsko vjenčanje. Kad je Snjeguljica zagrizla otrovnu jabuku, spasio ju je Poljupce. Kletva je skinuta. Pozivamo vas na kraljevsko vjenčanje. Naš princ jednostavno nije znao stati. I baš zato se našao u Sosu. Sosu? Što mogu kad sam tako šarmantan? To je sve. S koje strane izgledam bolje? Trik pitanje. S obje strane. Tako barem svi govore. Ajde, to je vjenčani portret. Želim osmijeh prepun ljubavi. Ljubav? Kad bih bar znao što je to. Pa, kako si onda upoznao princezu? A, da, to nikad neću zaboraviti. Na koju princezu si mislila? Pepeljuga, Trnoružica, Snjeguljica, sve tri princeza, dobrodošla kod Prezelija. Trebam svadbenu tortu. Radimo najbolje svadbene torte u kraljevstvu. Nadam se, nitko neće spavat na mom balu. Osim za mene. Ja ću se udati za princa. Da, sigurno je ona princ u duši i sve to, ali moj dragi je pravi pravcati princ. Opet pričaš bajke. No, hoćemo, ali vjenčanje mi je uskoro. Kako skoro? O, pazi, tko se mršti dobije vještiće bore. A zrcalo ne laže, ono će ti baš sve reći. Dame, dame, dobro znam da su svi kolači različiti. Takvi su i mladoženje. Nek svaka od vas ispriča nešto o čovjeku koji vas je očarao. Ja sam jedna djeva u neprilici, sad tražim spas. A on ima kraljev svoj divan glas. I duboke, velike, smeđe oči. Kad kaže hop, tad ja odmah skočim. Oh, mi smo savršen par. Jer on nekim čudom ti kaže pravu stvar. Oh, oh, oh. Tako divan da te hvata jeza. I vjeruj mi, ja njegova bit ću princeza. Ja volim njegov glas, ja volim njegov stas, jer lijep je kao san i uvijek tako poseban. Biće samo moj, i samo moj, i samo moj. Ulovit ću ga ja i staviti pod ključ, sam njegov prste na ruci, spremna sam se tuć. Biće samo moj, i samo moj, i samo moj. On je zločisti, totalno grešan. I stalno baca fore, on je totalno smiješan. I briga me jer on može zbroj 2 i 2. Meni jedino je bitno da se zna, on i ja smo par. Ja volim njegov glas, ja volim njegov stas, jer lijep je kao san i uvijek tako poseban. Biće samo moj, i samo moj, i samo moj. Ulovit ću ga ja i staviti pod ključ, sam njegov prste na ruci, spremna sam se tuć. Biću samo moj, i samo moj, i samo moj. Oj, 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 ajoj, moja vilinska kumo, reci njegovoj mami da je ja volim puno. Yeah. Ja volim njegov glas, ja volim njegov stas, jer lijep je kao san i uvijek tako poseban. Biće samo moj, i samo moj, i samo moj. Yeah, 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 yeah. Ulovit ću ga ja i staviti pod ključ, sam njegov prste na ruci, spremna sam sve tuć. Biće samo moj, i samo moj, i samo moj. On biće samo moj, Ej, tata, kakvo jutro? O, sine, pa zar ti nije dojadilo što te mrzi
svaki muškarac na svijetu. Prokleto bilo prokletstvo! Princ mi je ukrao ljubav! Da, vjeruj mi, bježao sam od tih dama. Kao što si mi rekao, nisi svjestan kako je to nezgodno. Ja pokušavam vladati kraljevstvom i naravno da sam svjestan. Filipe, ti si budući kralj, a još uvijek nisi odabrao mladenku. Moramo s tebe skinuti tu kletvu, a imaš samo 3 dana do svog 21. rođendana. Zaručen sam za pepeljugu, snjeguljicu i trnoružicu. Onda odaberi. To nije ljubav, ne znam ni što to znači. Stvarno, što je to? Danas polažeš ispit zrelosti. Zrelosti? Krećeš na put. Sve do Vatrene gore. Ona će ti dati odgovor, kao i meni i mom ocu prije mene. I to putovanje učinit će te muškarce. Ono me odvelo do ljepotice koja je postala moja jedina ljubav. Majka ti počivala u miru. Nažalost, tad sam slomio srce svojoj pouzdanoj pomoćnici. Misliš Neveni nevoljnoj? Bila je tako ljubomorna zbog nas. Nevena je postala neprijatelj, obuzeta mračnom vilinskom magijom. I zaklela se na osvetu ne samo meni, već ljubavi samoj. Nikad neću zaboraviti taj dan. Dan tvog kraljevskog blagoslova. Veličanstvo, čast mi je kraljevski blagosloviti ovog mladog princa, kao što sam i vas i vašeg oca prije vas. Za tebe, gospodaru mladi, od danas nadalje zauvijek ćeš biti šarmer. Premni se šarma! Nevena, nevoljna. Izgledaš mi iznenađeno, Jakove. Zar ti nisam obećala da ću se vratiti? Što si učinila? O, kako će se bacati na tvog malog znaj. Biće mali srcolomac, baš kao i tata. I gle! Nijedna žena koja zagleda u prinčeve oči neće moći odoljeti njegovom osmijehu. Vjerovat će da je princ njena prava ljubav. Jedno po jedno ukrašće srce svakoj gospi ove zemlje. Zavladat će tuga. A kad sunce zađe na njegov 21. rođendan, to prokletstvo će se ostvariti. I na taj dan sva ljubav će nestati zauvijek. Ne, naći ću način da to spriječi. Posljednjeg dana može je spriječiti samo... Poljubac prave ljubavi. Straža, pisa ti! U lance s njom! Na zdravlje, samo bez panike. Ima 21 godinu da nađe pravi poljubac. Ali kako? Zar je to problem? On je princ i prepun je šarma. Ali ako se svaka djeva bude bacala na njega, hoće li ikad znati razliku između kletve i prave ljubavi? Toliko puta smo to prošli, tata. Još imam vremena da donesem odluku. Vrijeme je iscurilo. Ne mogu to umjesto tebe. Ti to moraš učiniti sam, Filipe. Učiniti sam? Kako? Kako da kažem tati da se bojim? Kako da pronađem nešto što uopće ne razumijem? Prava ljubav. Sve cure do sada bile su hipnotizirane. To nije ljubav. To je besmisleno. Besmisleno. U glavi imam jeku. Tko bi rekao da ima toliko šupljine? Što radi s mojom stolicom? Tebi treba samo mali poticaj u ime kraljevstva. I ne vraćaj se dok ne odabereš ženu. Ajmo po ženu onda. Okej, ispitajmo zrelost. Biće baš genijalno.
treći put! Vi ostali oprez, ovo će potrajati. Služio si svojih 20%. U redu, 40. Oh, daj samo pozovi Charlija. Wow. Hej ti, klapove! Ah. Stoj, to je ona, to je Lenora Kinonjer! E, plavlje je gotovo. Na moj znak, dame. Kiha! No, I'm not changing. They always set us up, no doubt. And rather send us for the world. I'm not changing. I won't leave my past behind. Not even for the right times. I'm not changing, changing. Changing for you. I'm not changing. I'm not changing. I do what I do. I'm not changing. I'm a thief in love, one on there. For you know it all disappear. It's yours is mine, this won't make it go. I'm not changing. Woohoo! Dakle, odlučiti koja od te tri princeze moja prava ljubav. Ili sva ljubav umire, a čitav svijet tone u mrak zauvijek. Kako slatko. Ne, stvarno želim nešto slatko. O, oprostite, gospodaru. A, moja arapska princezo, tvoj duh se ukazao. Moja deva čeka. Ali Nadeb, Meris, dobio sam poruku. Želim da viđaš, ovdje sam. Viđaš i druge. Ma gdje god bili. Ne mogu sad plesat, ali gibaš se jako pravilno. Šajderu! Ej, di si, baš sam u stisci. Možda kasnije? O, upoznali smo se nedavno. A, bilo je vruće, zar ne? Tebi ne treba princeza, tebi treba dobra kuharica. Mjesta! Mići mi se s puta. Znam da je ovdje negdje. Opa! Obučena za avanturu. Te oči. Moram nešto reći. Reci nešto! Dobro, što je to bilo? Opet! Lice sirene. Ne. Glas kao hrčak. Moj mozak je boca. Puter na futer. Što se događa? Ne mogu složiti rečenicu. I zašto su mi koljena kao hladetina? Gdje je moj super šarm? I zašto ne upali? Reci nešto da ima smisla. Vrlo lijepo, gospo. To je lijepo. I mi smo lijepi. Mislim da si malo udaren. To je vjerovatno od stresa. Nevena, nevoljna, zla vila koja mrzi samu ljubav prijeti ovoj zemlji. Ali ako dokažem zrelost i oženim jednu od svoje tri zaročnice, daću zavijet i spasim sve! Čekaj, rekao si da si zaročen za tri žene? Gle, nisam tako planirao, okej? Okay? Imam šarm koji ne popušta. To je tako prokletstvo. Čuj, ponekad moraš popustiti. Hvala na plesi, stari. Čekaj!
Osjećam se jako čudno. O-o. Nitko neće ući u Frazelijevu kuhinju, osim ako se... Jeste li vidjeli ovu ženu? Ne bih rekla, žao mi je. Oprosti. Halo, ima li tu koga? Nisam čula da ste ušle, cure. Došli smo po svadbene torte. Baš ih dovršavamo? Nego, Fionda, reci mi, kako si upoznala svoju pravu ljubav? Znaš, nemam baš vremena, ali moj otac je oženio luđakinju, dala ga je ubiti, a mene silila da čistim. I ja sam prala pod! Što? Na sreću imala sam kumu vilu. Zašto se nije pojavila nijednom dok sam godinama živjela u kaminu vlastite kuće? I što je napravila? Pozvala socijalnu službu? Pojavila se one noći kad je bio bal i dala mi je jako lijepe krpice, super prevoz i neke predivne, užasno neudobne šuze. Volim šuze. Bez ikakvog pravog razloga, ta čarolija traje samo do ponoći. Ali srećom, budući me muž uspio naći, jer sam izgleda jedina cura u kraljevstvu koja nosi broj 37. Wow, to je jedna zbilja stvarno zapetljana priča. Onda ti, s kožom bijelom kao snijeg. Pričaj, kako si upoznala princa? Ti si stranac i ne diraj me. Mene je zla mačeha htjela ubiti. Zle mačehe su najgore. A onda me 7 malih bradonja koji rade u podzemlju stavilo u stakleni lijez, usred šume. Okej, ovo je čudno. Uglavnom, tamo me moj preslatki princ pronašao. I poljubio i vratio u život. Čekaj, njegov poljubac te vratio u život? Da. Pa znaš, usta na usta. Cura, zbilja si me zabrinula. A ipak, morbidna me znati željatera da čujem i tvoju priču. Na 16. rođendan ubala sam se u prst na vreteno preslice. Iako su mi svi već 100 puta rekli da ako taknem vreteno, zaspat ću zauvijek. Ajoj, to je vrlo specifična kletva. Jel da? I tako. Te vile s kojima sam živjela u Kolibi uspavale su cijelo kraljevstvo. Zašto točno? Nema pojma. No dobro, svi smo spavali 100 godina. Tad me moj vlastiti predivni princ našao bez svijesti na podu i učinio to što bi drugi učinili. Pozvao doktora. Pravio se da te ne vidi i otišao da ne bi imao problema. Ne, poljubio me. I 5 sekundi kasnije bili smo zaručeni i sad nosim krunu. Znači 3 sretnika. Koju ima sliku? Samo moj! Zar se mislite udat za istog princa? Pa, dame, što da kažem, osim hvala na svemu, puno sreće i razmislite o terapiji. Čudno. Otkud to ovdje? Au. Težak zločin za teška vremena. Crnoružica opljačkana. Kralj ružica ogorčen. Pepeljuga opljačkana. Filinska kuma u šoku. Snjeguljica opljačkana. Ljutko, utemeljitelj rudnika Hajho D.O.O. podiže tužbu. Skandal. Sve 3 opljačkane dame zaručene za istog princa. Kako? Zašto? Čujte i počujte, Šarmer kreće na ispit zrelosti. Prognoza za preživljavanje? Mutno. Merlinovi madraci obaraju cijene. Ravno do dna. Da, to je ona peka džepar. Ja ću prileći. Pljačkaju nas stranci. Sigurnije je u šumi. Ulovili smo te. Lopova koji je ukrao blago od mojih stražara. Ispričavam se, ali... Uz vas je lakše. On je kralj princa. Da, znam, radim na tome. Svatko ima svoj problem. Šarmerova kletva. Pa, grda čarolija je u igri, da. Crna magija nevenina. Teško je s tom kletvom, ali ću pokušati. Pa ne brini, nestaće kad sat otkuca 12. Čarobni satom.
nažalost. Princ ide na ispit zrelosti. Oh, a znam. Videla sam momke duplo veće od njega, nisu preživjeli. Ha, bar imate sliku za uspomenu. Pa ako umre, nema vjenčanja, zar ne? Čekaj malo, postoji li način da se nekako dogovorimo? Umjesto zatvora? Moglo bi me se nagovoriti. Lopužo, ti ćeš štititi tog princa. Ja? Može. Oslobodite me i princ će preživjeti ispit. Ali nisam jeftina. Košta će vas pravo bogatstvo. Možda tri bogatstva budu dovoljna. Dogovorili smo se. Tri vagona, nikakva običanja, gotovinsko plaćanje. Znači, pratim ga do Vatrene gore? Tamo mora odabrati nevjestu! Dovešću ga do Vatrene gore za tri dana. Vi krenite glavnom cestom, dok ja vodim princa sigurnim putem. Polaže ispit tu. I budući da sam na svim tjeralicama, zamaskirat ću se. Tri dana. U redu, pa gdje sad? Hej, ukrala mi je brkove! Zaposlite krvnika, sjekira osigurana. Zli patuljak čuva vašu djecu zauvijek. Kosilica na prodaju. Pazi, satovi mačevi. Traži se Leonora Quinones. Čujem da polažeš ispit zrelosti. Trebaš pouzdanog vodiča da prođeš. Na tvoju sreću poznajem taj teren kao svoj džep. Ja sam kao vodič u zrelost. Pa, mislio sam unajmiti nekog snagatora da me provede. Ovo je malo pre agresivno, živi, daviš. Začu, dobila je sasvim imuna na moj šar. Reci, bi li ti putovao s nekim takvim? Ne, nikad. Aj bolje. Po onome što sam vidio, čini mi se da bi ta ženska mogla biti opasna. Čekaj, ti si vodič. Vodič broj jedan. Baš idem u tom smjeru. Princ Filip Šarmer. A ja sam Len... ja sam Leni. Da. Leni mi je ime. Krećemo s mjesta! Onda, Leni, što je za večeru? Molim? Večeru, onaj obrak između ručka i kreveta, što je na meniju? Reci ti meni. Nezgodancija. Ja sam mislio već da si shvatio. Ja sam princ. Kužiš, pa... A, upravo si. Baš nezgodno, jer mislio sam da si ti već shvatio. Briga me. Znači, predlažeš što? Da se snađem sam? Samo ako si gladan, veličanstvo. Rugaš mi se. Ponašaj se ko muško. A, pa naravno. Ljubomoran si. Na tebe. Ja sam princ. Na časnom zadatku. Ti si vodič. I ne zanima te ništa osim tričarija. I kako si se to uspio zaručiti za sve tri princeze? Nije baš jednostavno. Kad se rodiš ko princ, ženiš princezu. Zato tražim onu koja me istinski voli. Da skinem kletvu. I tako idem i prosim jednu za drugom. Želim zaslužiti ljubav, a ne ukrasti je. Nego, objasni mi, gospodine Kazanova. Kad ih spasiš, zašto ih moraš ženiti? Zar ne slušaš? Trenutak. Princ! A gdje je prava ljubav? To će doći kad otkrim tko mi je suđen. I tko sad vodi? Možda ona sa cipelicom, Pepeljuga. Kad smo se upoznali, gledala je na sa. A sad, više joj se ne žuri. Koliko će ovo trajati? A, neko vrijeme? Tik tak, stari. Uvijek je negdje ponoć. U redu. Nisam ja neki Da Vinci. Mhm. A jesi li znala da je upravo izmislio novu vrstu? Je li izmislio brže portretiranje, ha? Parnikist, hitno moram do krejača. Znači, zbog nje ćeš riskirati život. Moram, jer istinska ljubav je ugrožena. Ispit zrelosti ima tri nemoguća zadatka. Prvi,
prijeđi gdje ne možeš prijeći. Drugi, preživi smrtonosni napad. Totalna makljaža. I treći, savladaj nesavladivu zvijer. Zvuči baš gadno. To sam ja rekao. Ipak, zar nije gore biti plaćenikom i gomilat blago? Hej, to je moja prava ljubav. Nemoguće. Zlato ne može pružiti ljubav. Ne može te usrećiti. A zašto ne? Zar ne ispunjava sve tvoje uvjete? Ne sve, jer postoji četvrti glavni uvjet. Ljubavnici moraju slijepo vjerovati jedno drugom. A budući da Zlato i Dragulji to ne mogu, na kraju priče ostaješ ti i tvoje blago. Ostaješ sam. 20 sam godina čekala, a sad još samo dva zalaska sunca i kletva će se ostvariti. Tad, i tek tad, osjetit ćeš razornu snagu moje kletve. Pa onda, Leni, što je s tobom? Imaš li ti neku simpatiju, a? Ha, ne. Ti i ja smo dva različita svemira. Ne bi to mogao razumjeti. Probaj. Ja sam se rodio na moru koje me naučilo samo jednu lekciju. Ne vjeruj nikom. Nikom? Nikom! Tko se tog drži živi i zdrav, ali nema mnogo prijatelja. Prijatelji? Čuo sam za njih, ali otac mi ih nikad nije dodijelio. Ti pričaš u snu, znaš to? Stvarno? Što kažem? Gle, nije mi baš sasvim jasno, ali kao da te proganja bijesna gomila. Točno. Ta gomila me stalno proganja u snovima. Sve je to počelo kad mi je mama umrla, a prestaće kad nađem pravu ljubav. A ponekad sanjam palačinke. O, misteriozno. Charlie, što je cura? Ovo je loše. Što se tu događa? Što je to? Lenny! Drž se! Ovo je prilično loše! To me skoro ubilo! Mislim, jesi li vidio? Jesam! Dolina je oživjela! Slušaj, jesi li ikad u životu koristio luk? Naravno! Super! Tamo! Zar nisi malo prije rekao da znaš valjati lukom i strijelom? Ne, rekao sam da sam ga koristio, što jesam, jednom. Drži uzde! Da, ja ti zapravo nikada ne vozim, pa... Okej, ja vozim! Tako je Šarmer umro. Kraj. Ili možda nije? Čudesno! Znaš li što se dogodilo? Mislim, svačaš li što je to bilo? Da! Sve naše zalihe pale su u šumu poblješnih puzarica. To je prijelaz koji ne možeš prijeći. Kako uzbudljivo! Aha, evo ti! Uzbudljivije nego da su to za tebe obavile sluge. Svačam što želiš reći i priznajem u pravu si. Uvijek sam prelazio preko velikih životnih prepreka na ramenima svojih podanika. Ali danas prešli smo ih zajedno. Braća po oružju! I bilo je sjajno! Gledaj me kako polažem ispit. Pronalazim svoju pravu ljubav. To je sudbina. Prepun sam života. A ti?
Ti si nevjerojatan. Što želiš, poljubac? Što si rekao? Zeka, ja sam ti ono prava muškarčina. To nije normalno, stari. Totalno sam uživan. Da. Buraz. Buraz. E, nauči me kako se ovo koristi. I luk, i kola, i... Pa možda ne kola, ali... Ali sve ostalo! Zašto uopće imaš mač? Zato jer izgleda fantastično. Evo ti na, huljo! Huljo? Stvarno? Okej. Okay. Ovo je stvarno previše. Gle, tako nećeš svladati protivnika. Čak ni onog zamišljenog. Da ti pokažem. Taj tvoj mač nije modni dodatak. Zato kao i s tim svojim šarmom pripazi kako mašeš. Ovako. Kakav je osjećaj? Dobar. Jako dobar. Napad! Wow! Wow! Ople! Princ Charmer stvarno pokušava položiti ispit zrelosti i skinuti kletvu. Baš prezlatko. Ali, što je ovo? Ima žensku pratilju. I ona je nekako imuna na njegov šarm. O ne! Ja to ne mogu dopustiti! Čudno. Bio sam siguran... A dobro, onda ćemo ovuda. I kako dobro poznaš te princeze? Recimo onu, malu pospankicu. A, djevojka koja spava. I napokon se budi. Trnoružica je puna energije. Nakon stoljetnog sna, pomladila se. Živahna. Spremna za život. Aj, aj. Halo, dušo? Zar se opet dogodilo? Samo ostani u toj pozi. A da ti poziram na nekoj sofi? Ili na krevetu? Pa nisam baš siguran. Ili možda da držim ovcu. Ili dvije. Ili tri. Ah, ne opet. Naravno, možda se varam. E, znaš što nam treba? Izumili su nešto što se zove kompas. Kamo god krenuo, igla pokazuje na sjever. Na moru. Sve što smo trebali bile su zvijezde da stignemo kamo smo krenuli. Život na moru zvuči kao prava avantura. E pa nije. To je težak posao i uvijek moraš čuvat leđa. Nismo svi šarmantni kao ti. A što mogu kad sam prešarmantan? Što? Daj, molim te. Gle, princeza me neće obožavati do kraja života. Skinut ću kletvu. Kako? Tu negdje je onaj dio koji mi nedostaje. I ti to zoveš planom. Zašto si takav pesimist? Zašto si takav optimist? Totalno smo se izgubili. Da, ali svaki nam novi korak daje nadu. Ali ne taj korak. Što je to? To su Matilihe. Matili što? Šumsko pleme divljih divova. Legenda kaže da nije preživio nitko tko ih je sreo. Čekaj, ako nije preživio nitko tko ih je sreo, kako se onda zna da postoje? Zato... Znaš, nisam nikada o tome razmišljao. Okej, okay, mrtvi smo. Leni, prijatelju, ne brini. Sve cool. Pa, kako ste, dražesni moji pupoljci? Neki put prokletstvo. Nekad blagoslov. Onda, kad počinje parti? Trebaš to donijeti? Okej, neka zabava otpočne! Ako volite jesti ljude, da vidim ruke! Ovo je samo za dame! Da čujem kako želudac krulji! Veoma su hitke! Opa! Gle, kakva špangica! To je neuništivi bodež, Matilija!
skovan davnih dana u Vatrenoj gori za muža poglavice. Neka pomazanje počne! Pomazanje? Naravno. U normalnim okolnostima bio bi premazan od glave do pete svetim uljem naših predaka. Ali, budući da se ne možemo odlučiti ko te smije pomazati, izmjenjivat ćemo se! Puno je to mazanja. Što ste napravili mom prijatelju? Onom ružnom, s lošim brkovima. Njega nećemo mazati. Ali ipak, budući da se danas ženiš, nećemo ga ni pojesti prije doručka. Baš velikodušno. A gdje je on? S poluproročicom. S poluproročicom? Slijepa je samo na jedno oko. Zato pola pogađa, pola ne. Ovdje si na ljubavnom zadatku. Ljubavnom? Da, tehnički. Šarmerovom, ne mom. Tražiš nekog ko je napustio ovaj svijet. Što? Ne. Zauvijek si zatočila srce u tamnici duše i bacila ključ. Ti voliš plesti. Bome ne. Ti si na rubu izdaje tako silne da ljubavi samoj prijeti propast. Izdaje je tako teška riječ, zar ne? Kad se vratiš kući, ideš u samostan. Ne. Uspavani žar tvojih nada uskoro će buknuti, jer dozvolila si da te drugi dotakne. Zato moraš preispitati baš sve što znaš o sebi. Dobro, možda. Možda se na nekom nivou koji ne kontroliram, nadam da ću naučit voljet nekog. Poljupcem prave ljubavi. Ja sam niko i ništa i ne mogu osjetiti pravu ljubav. Ja ne zvučim tako. Ali u pravu si. Ljubav te ne može spasit. Ako... Joj, ne dozvoliš. Zar ljubav nije izmišljotina? Da. Da vidim sve. Zar je to kraj? Zar gubiš i taj komadić svoga sna? Si dala mu zna, sad toneš u mrak, toneš sve od nas. Sad možeš bit slijep, možeš podbiti red i odustat od svega. Ali dio tvog sna, to čak vidim i ja, neće nestati. I ja u tebi beskraj vidim ja, i zato ne daj se, znaš da taj osmijeh ja laži, paš će krinke sve. Odbacuješ puna boli, no. Sad možeš bit svijet, možeš podbiti red, ne odustaj od svega. Čekaj, imam još jedno pitanje. Je li moguće da je princ Šarmer možda moja prava ljubav? Da. Sigurno? Ne. Ma, poluprorok. Makarena, uhu! Dajte, molim vas, dame, to skaklja! Šta se ko sapun? Pustite me, molim. Nisam vas htio povrijediti. Skinut ću kletu kad bi samo...
Što? Gdje sam? Što je bilo? Ilija, Jeleni! Dakle, uzdamo se u se. Odeš, dobra ideja! Smislit ćemo nešto, prijatelju moj. Ilija! Ti sjajiš jutros. Hvala, nije ni čudo, nakon stopa mrzanja. Hajde, moramo zbrisat. Poglavica i ja se ženimo, a ti si svadbeni doručak. Znači, zato smo je marinirali cijelu noć. Pikantno, nije zapravo ni loše. Ja da. Terijaki? Hej! A ti znaš da imaš najljepše oko. Čenja! Brzo! Oni bježe! I zato, ili će nam umaći, ili neće. Ne, ne, on je moja prava ljubav. Držte ga! U krajnju ništa i bodeš. I naš doručak. S druge strane, preživjeti smrtonosni napad da bi bilo u planu. Ej, moj ispit, sad mi vjeruješ. O, Leni, kompa, težak si. To je konj. Našu baklju. To mi je gležanj. Čuj, moramo naći svijetlo. O, nisam to mislio. On mora biti samo moj. Ne postoji drugi izlaz. Ja. Za uvijek. Ne može tako završiti. Zašto? Jer tvoj tata ima neku suludu teoriju o tome kako naći ljubav u ovom okrutnom svijetu? Ne, zato jer ne želim umrijeti ovdje. Ne danas. Previše sam pričao. Sad je vrijeme da se primim posla. E pa, ja sam želio vidjeti piramide. E, izgleda da neću. U životu sam od uvijek samo mislio na sebe. Želim skinuti tu kletvu. Želim sretan završetak. Za sve nas. Da. I ja nam to želim. Znaš, moram ti nešto reći. U stvari, pa... ja zapravo nisam... Gledaj! Hvala. Na čem? Pa spasio si me. Pa, skoro smo stigli, a ja još nisam odabrao ženu. A da, princezice. A što je s onom snjeguljicom? A, snjeguljica, teško djetinjstvo. Pještica je podvalila otrovnu jabuku. Ali znaš, nikad nije izgubila vjeru u ljude. Možeš se okrenuti? Ne želim okrenut leđa prozoru. I ne razgovaram sa strancima. Ali ja sam slikar. Ili si možda vještica? Ne, ne, ja sam slikar. Jesi čuo? Šš, male noge. Možda neki rekvizit? Da probaš jabuku? Neću jabuku! Čekaj! Da, prava prilika. Da. Idemo dalje. Uraz. Znači, sredili ste ljudoždere. Impresivan i neočekivan razvoj događaja. Ali kladim se da nećete tako dobro proći. Suočeni s vlastitim najgorim iskušenjima. Moje. O, uzet ću i ovog. Aj, uzet ću i ovog. O, uzet ću i ovog. Uzet ću i ovog. O, ovog također. Opa. Da
je definitivno moj. Jesi siguran ti da je ovo dobra ideja? Ne smijemo dozvoliti da nas zavedu lažna iskušenja. To je samo šareni kamen, Leni, idemo. Oblačim sve, to nije kamen. Ono, to nije kamen. Nije kamen! Moje! Nesavladiva zvijer. Jesi spreman? U napad! Jesi li dobro? Ti se šališ? Upravo ovo mi je trebalo. Slušaj, što god mi se dogodilo, ti mi ne smiješ pomoći. Čekaj! Nećeš se valja boriti s tim kamenim čudovištem sam? Da položim ispit? Moram. Ne, ne, oprosti. Ne mogu stajati i gledati kako te mlati do smrti. Leni, zakuni se. Časna riječ. Uderam te namjerno, s poštovanjem. Ne koristim riječ, hulja. Dobro, to baš i nije ispalo dobro. Bogić. Dakle, nisi ženska nesavladiva zvijer. Ej, ti! Ej, tu sam! Bori se! Hajde, daj, pokušavam proći ispit zrelosti! Sad te imam! Moja si zvijeri! Neugodnjak! Dragoj, želi ga nazad! Tražiš ovo. Totalno će umriti. Zbog ljubavi. Leni! Leni! Mislim, on stvarno u to vjeruje. Je li moguće da je rješenje za ono od čega sam tako davno odustala jednostavno vjerovati? Leni! Vjerovati usprkos svemu. Tražio sam da mi ne pomažeš, ali... Možda je drugačiji. Nije samo princ koji traži princezu. Ti si meni Simba. Au! Okej. Okay. Au, daj šaku. Uspio je. Savladao je nesavladivu zvijer. Dijelom koji nedostaje. Je li on dio koji meni nedostaje? Ne, to je glupo. Ali, ako je... Moram biti sigurna. Ako ga sutra isporučim princezama na Vatrenoj gori,
Nikad neću znati može li voljeti nekoga poput mene. Ona je opasnija nego što mislim. Ali srce, tako dugo zaključeno, može biti krhko. I nije ga teško slomiti. Evo ti suvenir. Jednostavno ispadaju iz njega. Jesi ti to vidio? Hej, gdje je Leni? Što je ovo? Nađemo se u staroj koki u 8. Nek strašna kletva ta dijeli se na dva, s tobom dijelim kletvu tu, u dobru i u zlu. Kad suze krenu same teći, ti mi kažeš prave riječi i mojoj duši vratiš nadu. Ja slijepo slijedim, put mi ti pokaži. I kao suze sjaješ, ti ne uzimaš, već daješ, daj objasni mi, nauči me da osjetim taj osjećaj. Ničeg se ne bojiš, ti si čaj. Čarobna, ti si rješenje, istoska istina, ne patvoren diva nocem, plavetnila i sve za ti priznajem, a u srcu mam si zaudjen. Ničeg se ne bojiš, ti si čarobna. I ljubav sva je čarobna. Ničeg se ne bojiš, ti si čarobna. I ljubav sva je divna. Oprostite, stara koka? Dobrodošli u staru koku. Kušajte našu masnu juhu. Ti želio ući? Daj mi odgovor na ova pitanja tri. Može? Koliko čovjeka u tvom društvu? Dva. Imaš ti rezervaciju? Mislim da. A kako ti platiti? Zar princ plaća? Gotovina. Dobro došao u staru koku. Stigao si puno prije ostalih, a? Da te odvedem do tvog stola? Molim. Prokleta kletva. Uklopi se. Ej, pazi! Budi cool, ne gledaj u oči i odaberi princezu podhitno. Predivno, enchanté! Samo naprijed! A naš normal specijal večeri je hladetina. Hladetina? Koljena su njenom bila ko hladetina. Pitam se što je bila s onom lupežicom. Ma uzet ću ja ćevape i bok. Dame, princu Šarmeru bi trebalo društvo. Pa, što bude? To je moja priča. I sad kad savladah, nesavladivo! Ovaj princ mora odabrati svoju princezu. Al koju od te tri? Ženim se sutra. Kakva sam ja budala. Gdje mi je bila pamet? Uvijek će htjeti princezu. Ja nisam plemkinja. Ne. Ovo su sve gluposti, Ilija. Pratit ćemo ga do vatrene gore. Uzet ćemo svoje blago. I tu će priči biti kraj. Ne vjeruj nikome.
a najmanje svom srcu. Boli, zar ne? Na gora. Evo nas. Ej, gdje si nestao noćus? Nisi se pojavio. Predomislio sam se. Je sve u redu? U redu sam. Oh, dobro. Trebao si doći. Znaš taj tvoj restoran koji si izabrao? Pa, bio je pravi izazov. Pričao sam o svom putu i sjetio se cure koje sam upoznao taman prije ispita zrelosti. I? Što je ona rekla? Da zaboravim. Zaboravim na prošlost, na sumnje i nezrelost. Danas moram biti iskren i vjerovati srcu. Naći put, kao kompas. Pazi, moglo bi ti promaći nešto vrijedno. Je li to zato što sam smazao palačinke? Ne. I kavu? Ne. I štapiće? Ne. Oh, hvala Bogu. Jer u samo 3 dana postao si jedini prijatelj kojeg sam ikad imao. Prijatelj? Prava ljubav? Odabrati koga ćeš oženiti. Znaš, razbacuješ se tim riječima kod razumiješ šta znače. Razočarat ću te, frende, ne razumiješ. A ti? Ti koji ne vjeruješ nikome. Ti razumiješ? Ne, ni ja, ali se ne pretvaram. Ako moraš odabrati princezu, odaberi. Ali samo da znaš, prinče Šarmeru, da istinski nekoga voliš, onda bi gledao samo njega. Da istinski nekoga voliš, raskinuo bi sve druge veze prije nego što je zaprosiš. I da istinski nekoga voliš, znao bi kako je okrutno ostaviti ga u zabludi, da vjeruje da i on voli tebe. Moram se odlučiti, Leni. Isteklo mi je vrijeme. Nemoj da se i tebi to dogodi. Idi i posjeti te piramide. Gle, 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 eto ga napokon, bar je ostao u jednom komadu. Leni, o čemu on to priča? Tvoja blaga, vjerujem da zadovoljavaju naš dogovor. Čekaj, kakav to sad dogovor? Da ti pomognem da prođeš ispit, živ i zdrav. Nisu ti vjerovali, nisam ni ja. Mislio sam da si mi prijatelj. Reci mi barem jednu istinitu stvar. Dobro. Cijelo ovo vrijeme tu si ti. Ovo je čudno. Ljubav je slijepa. Molim te, saberi se. Straža! To mi je bilo lice. Taj neobični osjećaj. Zar ne svaćaš? Prošli smo gdje se proći ne može, zajedno. Au. Preživjeli smo smrtonosni napad, zajedno. I on... Ne, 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 na tu stranu! I onda sam te sam samcat spasio od nesavladive zvijeri. I onda si joj, usprko svemu, slijepo vjerovao. Nisam. Ali ja jesam. Vjerovala sam ti, Filipe. Stvarno sam povjerovala u tebe i sve one tvoje gluposti o istinskoj ljubavi. Zato sam te i pozvala u staru koku. Da ti kažem... Da mi kažeš? Što? Da te... Znaš što? Obrati se nekoj svoje zaručnici. Ne. Moja jedina ljubav je ovo blago. Lenora. Izgubit ću je. Primimo se posla. Dame. Dame, pozor. Juhu. Prinče Šarmeru, vrijeme je da odabereš pravu ljubav i oslobodiš sve ostale svoje kletve. Biraš li drnu ružicu, snjeguljicu, ili pepelju? Izabrat ću... Nijedno. Što? Oprosti? Oprostite, nisam nikad znao što je ljubav. Ali sada znam. Premda ste sve prelijepe, ja sam već našao svoju pravu ljubav. Ali ona je izabrala blago, ne mene. Osjetiti to i onda izgubiti, to je istinska kletva.
Ne mogu to učiniti ljudima. Uništiti svu ljubav. Ako kletvi nema lijeka, kletva mora umrijeti. Sam. Moja draga, draga Valerija, pišem ti u posljednji čas da te oslobodim, da potražiš ljubav koju zaslužuješ. Ja sam svoju našao. Budi slobodna. Pođi, nađi ti svoju. Filip. Draga Vanessa, pišem ti sad u posljednji čas. Neprihvatljivo. Ti si prijestolo nasljednik. Moram to učiniti, tate. Odlučio sam i ne možeš me spriječiti. Jednostavno, nije u redu. I na tvoj rođendan, povrh svega. Baš iz tog razloga moram to učiniti danas. Moram umriti prije zalaska. Jer samo tako mogu osloboditi ljude prokletstva. A što je sve ovo? Želim da shvate da me nisu stvarno voljele. Osjetio sam tata. Osjetio ljubav. A onda sam je samo tako izgubio zauvijek. Mora znati da sam to osjetio prije smrti. Pobrinut ću se da pisma stignu. Postao si pravi muškarac. Bio bi u istinu plemenit kralj. Been so far away from home, but the line's too tight to break. Yeah, the line's too tight to break. Now I know where I belong, but the line's too tight to break. And I'm still hoping, hanging on. Here I go, wish me draga moja Valerija. Valerija? Tek sad shvaćam da voljeti znači nekome slijepo vjerovati. Našao sam pravu ljubav. Oh! Mene! Mene, zar ne? Shvaćaš što to znači? On vjeruje! Spasiti? Od čega? Idemo! I to posljednji put! Princa Šarmera! Skini kletvu! Uništio si moju ljubav! I predstavljam usamljenu trnav ružicu! Prilično mrzovaljnu snjegulicu! I bez muža neutješnu pepeljugu! Jel bi mogao samo kratko? Tišinu, molim, dame i gospodo! Tišina! Naš princ će nešto reći. O, hvala. Iznimno si ljubazan za neko ko se bavi ubijanjem. O, posao je posao, nije to neki guž, znaš. Jednostavno imam talenta za to. Dobri ljudi, stojim tu danas pred vama na stratištu slomljenog srca i izmučene duše. Želim da znate da napokon razumijem bol i patnju koju sam prouzročio mnogima. Žrtvovat ću se da se ponovno sjedinite u ljubavi. On to čini zbog nas. Baš lijep govor, nije lako pred publikom. Smrti, sve to. Već smo na tom dijelu, ha? Nažalost, da. Nego, ako bi mogao gurnuti svoju glavicu u ovu omčicu... Ma bravo, momče, imamo utakmicu ovdje za pola sata. No, dakle, idemo na tri. Spreman?
O, ne, baš i nisam. Oprosti, ne znam zašto to uvijek pitam. Dakle, i jedan, dva, dva i četvrt, dva i pol. Što radiš? O, pa vidiš, obično, ako te netko želi spasiti nekakvim herojskim činom, sad je pravi čas. Pa, ništa od toga. Tri! Ej, otkud ti? Povjerovala sam. Ti si bio u pravu. Ja sam bila u krivu. Jedna ptičica me uvjerila. Ti si moja prava ljubav. Zar se to sprema poljubac prave ljubavi? O ne! Nećete! Sad probajte pronaći jedno drugo prije zalaska sunca! Šarmeru! Što je ovo? Što se događa? To je Nevena nevoljna. Želi nas razdvojiti. E, neće uspjeti. Sorry, kompa! Jesi za ples? Gdje je? Ovdje sam. Ovdje. Oh! Se budalice jedna. Ja sam ovdje. Lenora Quiñones, tko bi rekao da ćeš biti tako dosadna? Koji dio od nikad voljeti nisi razumjela? To je tvoja kletva, ne moja. Oprosti, dušo. Ne možeš slomit ono što je već slomljeno! Ne, žao mi je. Jer mi je dosta toga da mi drugi govore koga mogu ili ne mogu odabrati. To ćemo tek vidjeti! Laku noć, slatki priče. Poljubac. Poljubac istinske ljubavi. Uspio si, Filipe. Skinuo si kletvu sa cijelog kraljevstva. I spasio si djevojku rođenu na moru. Bio si čaroban. Što? Što mi se to događa? Kakav je to osjećaj? To je čarobno, nije li? Kakav poljubac. Znači, to je taj osjećaj. Filinska kuma nije potrebna. Čekaj, pogledaj. Dobri ljudi, želite li da mu nešto kažem? Što to? Naprimjer, hoćeš li biti moj muž, prinče Filipe Šarmeru? Sve ćeš to podijeliti. Pa to je tvoje blago. Nije. Više nije. Evo šarma, evo friskog šarma. Šarm za kunu. Kupiš jedan, a dobiješ dva. Šarm!
U svim bajkama ovo je sretan završetak. Ali ja to smatram sretnim početkom. Jer naš zajednički život tek počinje. Eto, to je naša priča. Imam novi život, ali živit ću po svom. I gle, da mi je nitko rekao da će biti ovako, rekla bi mu da je skrenuo i ukrala mu novčanik. Sad mi samo krade poplon i četkicu. A da, i zadnju palačinku. Nije cool, nije cool. Hej, jedem za dvoje. Proročica je znala. Ja volim štrikati. Barem napola. Glasove posudili Radovan Ruždjak, Tena Jejić-Gajski, Renata Sabljak, Mila Elegović, Hana Hegedušić, Vanda Winter, Ranko Zidarić, Siniša Ružić, Darija Knez Rukavina, Aleksandar Cvjetković, Jasna Bilušić, Neda Parmač-Klačar, Boris Barberić, Marko Jelić, Dragan Peka, Siniša Galović, Božidar Peričić, Sunčica Novačić, Martina Kapitan Bregović, Sara Spinčić, Mima Karaula, Vjekoslav Hudeček. Prijevod dijaloga i prepjev pjesama Davor Slamnik. Redatelj dijaloga Tomislav Rukavina. Redateljica vokalnih izvedbi Mima Karaula. Snimanje i montaža dijaloga Damir Keliš. Remix zvuka Bojan Kondres. Obrada i produkcija Duplikato Media. Distribucija Blitz.
I'm for